U svakom slučaju sve primjedbe će biti razmotrene, svaka primjedba će dobiti svoj e, stručan odgovor za to nadležnih službi, kako grada, tako i izrađivača plana i postupak e, donošenja plana traje, sad je znači vrijeme javne rasprave i drago mi je da su se građani uključili jer je to ipak jedan iskorak kad govorimo o prostornom planiranju.